ići toga, ali to je dosta kompleksno pitanje. Moraš znati da sustav, ako je HKS-u je najvažnija recimo reprezentacija, jer je ona generator svega toga, isto tako je i HT Premier Liga generator na određen način promocije košarke u Hrvatskoj. Jel? E sad, mi idemo u daleku 2010. kad je donesen ovakav sustav natjecanja koji je zaživio kasnije, kojeg smo mi naslijedili u kasnijoj dobi, koji je takav kakav je, a ima jednu veliku manu koja onda kad je to doneseno 2010. nije niko pretpostavljao da će biti problem recimo sa sustavom Eurolige. Jer ako mi kroz kvalifikacije ne možemo koristiti niti euroligaške igrače, znači zaboravimo NBA, oni nam dolaze u prozorima i dolaze nam u prozorima kad oni možda i nisu u top svojoj formi, jel? Tako da je to još jedna otegotna okolnost, to se vidjelo na svim novim prozorima. Jednostavno, igračima je teško držati kontinuitet forme tijekom čitave godine. Znači, oni kasnije ulaze u sve te trenažne procese i gađaju svoj zenit kad će biti najbolji. I objektivno, kad se donosio ovakav sustav natjecanja za svjetska i evropska prvenstva, znači sad je evropsko prvenstvo svake 4 godine, imate sustav kvalifikacija, nitko nije računao na to da nećete moći koristiti euroligaške igrače. Znači, posljedično, šta se dogodilo? Dogodilo se da Hrvatska nije mogla koristiti te igrače u kvalifikacijama, pa nas nije bilo na prošlom svjetskom prvenstvu. Sad smo u problemu, jer puno bi drugčije ta momčad izgledala i svim tim trenerima, izbornicima, pa i nama u savezu bi bilo nemjerljivo lakše da vi možete svaki prozor koristiti u kontinuitetu Hezonju, Žižića, ne znam, Bendera i tako dalje, i tako dalje. Pričamo o skupini igrača koji nisu od 9 do 12, nego od 1 do 3 u trokutu, koji su nositelji, jel? I to su određeni problemi koji te onda su nas nagnali da moramo tražiti određena rješenja. E sad, kakva su to rješenja? Rješenja su unutar Hrvatske nacionalne lige, jer se tu jednostavno, pogotovo na tim vanjskim pozicijama, mora generirati i razvijati određena klasa. E sad, koja je to klasa? To nije klasa niti Euroliga, to je klasa neka middle, evropska klasa koja može igrati u tim prozorima. I to je fokus. I to je nešto od čega mi na određen način jednostavno moramo postavljati temelje. Liga je kao takva u zadnje 2-3 godine počela davati rezultata, jer se njoj daje pažnje, daje vam se vrijeme, daje vam se prostor, kalendar i na određen način su ti igrači, a tu mogu pogotovo reći na vanjske igrače s kojima smo mi tradicionalno u problemu, su došli do izražaja. I to i ovo prvenstvo je najviše pokazalo kroz, ja ću reći, u Gorici imate Kapustu, Uljarevića, Kalajžić je sjajan primjer toga, kroz Škrljevo je izašli su recimo Jelenković, Barnjak, kroz Cedevitu, ne trebam ni govoriti koliko je nama značio Filipović. Znači, zamislite da sad njega nije bilo, a vidjeli ste kakva je njegova rola bila u Švedskoj. A mi pričamo o tim Windowsima koji su generator. Znači, pričamo o situaciji nekih 40-ak igrača koji moraju biti u fokusu, koji moraju biti u stres završnici ti, da sutra kad ih se stavi u nacionalnu vrstu, da oni nisu igrač sa strane ili u stres time-u, da oni nisu ti koji odlučuju. I to je pokretač i generalna ideja svega. Na osnovu uzoraka, statistika koje izvlačimo iz regionalne lige, iz nacionalnog prvenstva, savez je dužan dati okvir u kojem će se to proizvesti. Znači, ono što sam rekao, veliki broj mladih igrača do 21. godine igra u prvoj ligi koju smo uformili. Isto tako imamo situaciju kroz HT Premier Ligu, niz je takvih igrača, a kažem, mi smo napravili fokus na njih 40, da sutra kad izbornik zove, da oni imaju tu moć da kad dođu te stres završnice, da nam se ne događa što se događalo recimo sa Rumunjskom i tako dalje. To su pojedini problemi. Kad smo izvadili uzorke, kažem, u pojedinim tim regionalnim ligama, mi jednostavno smo tu imamo veliki problem. Zorni primjer, s tim ću završiti. Utakmica u Gorici, Prkačin 30 poena, zadnji napad ide na njega, riješio je zadnja obrambena akcija, riješio koji, a koji je bio napadač? Kalajžić. Zašto pričam o tim stvarima? To je fokus. Ti momci su sutra u tim Windowsima, odnosno nama trebaju ti igrači. Na takav način dolaze u prirodne neke završnice di sutra kad igraju za reprezentaciju, to mogu kvalitetno rješavati.